господа, начинается церемония подписания документов по итогам переговоров. Не вмешательство во внутренние дела. Права страны. Безусловно, мы не обошли вниманием ситуацию вокруг Украины. Полагаем, что многие из положений 飞机问题上，中方一贯遵循联合国宪章宗旨和原则。 snagu i nikad zapravo od raspada Sovjetskog saveza nije imala tu snagu da bude više od vrlo jake regionalne sile, što ona sad je, i zapravo na neki način je ovo dokaz da predaje štafetu Kini kao važnijoj, jačoj, i zapravo da priznaje prednost Kine, što Kina zapravo i Xi Jinping zapravo naravno i žele da on... Rusija kao država nema ni ekonomske, ni privredne, ni ljudskog potencijala, ni da se može suprotstaviti kolektivnom zapadu. To znači, ona je u teoriji mogla da pobjedi Ukrajinu, da je Ukrajina sama bila bez saveznika. Ali odmah poslije početka rata u februaru prošle godine, kad je Zapad i zajedno sa Amerikom stao, dobro, Amerika je isto jedan dio Zapada, stali su se protiv Rusije i kolektivno prihvatili i dali pomoć Ukrajini. Već je tu na početku vidjelo se da Rusija ima nevjerojatno velikih problema da nastavi sa ratom. Prvi i osnovni problem u tome što je Rusija je totalitarna država i na svim mjestima u toj državi postoje ljudi koji se bavili korupcijom od vrha prema dole. Tako da i vojsci, loše procjene stanja Ukrajine, loše procjene kolika im je ekonomska moć, loše procjene o deviznim rezervama. Naprimjer, te devizne rezerve nisu držane na pravom mjestu, već su držane u zapadnim bankama. Jednostavno, loše procjene o tome kako će reagovati Zapad onog trenutka kad krenu u napad. Mogu da prihvatim i siguran sam da je Zapad isto ima tu jedan veliki udio u ovome, u ovim dešavljima u Ukrajini, ali isto tako Rusija je krenula u ovaj rat i ovo suprotstavljanje Zapadu nespremna i jednostavno nema prilike da pobjedi, pod jednim uslovom: da pristane da bude vazal Kine i da pristane da radi onako kako Kina kaže, i da pristane da se više zove, da se prestane zvati velikom silom i da pristane da bude jedna obična regionalna sila na steroidima. A koji su interes Kine da podrži Rusiju u tome, u sukobu protiv Zapada? Vrlo jednostavno. Kina je svjesna da će prije ili kasnije doći do jednog obračuna između Amerike i Kine o prevlasti. To je znači da li će jedna od njih biti glavni, dok će druga biti druga sila, ili će se jednostavno svijet podijeliti na dva dijela: kineski utjecaj i američki utjecaj. I sad Kina je svjesna da treba joj poligon za isprobavanje nekih šema šta se može desiti kad bi se desilo. To je, na primjer, ako se sjećamo posjete Putina Pekingu par mjeseci prije početka rata, i gdje su dva predsjednika pričala sama, najvjerojatnije se dogovaralo o svem tome. Ovaj rat u Ukrajini jedino odgovara Kini iz više razloga. Prvo, vidi na koji način će zapadne zemlje da reaguju kad se nađu u nekoj opasnosti, ili kako se nađu u nekom ratu sa drugom zemljom. To je pod jedan.
Broj 2, isprobat će najvjerovatnije neke tehnike i vidjet će isto tako te tehnike koje su zapadne sile i NATO isprobavaju protiv protivnika. Broj 2, Rusija, to je broj 3, Rusija će toliko oslabiti s time da će morat prihvatiti Kinu kao gospodara, to jest Kina će biti kao stariji brat, tako da će sve firme koje su bile zapadne firme, jer Rusija je bila okrenuta prema Europi, a ne prema Kini u zadnjih 20 godina. Sve firme koje su napustile Rusiju, zapadne firme, će Kina da te firme nadomjesti svojim firmama i svi proizvodi koji su bili kupljeni na zapadu, sad će biti kupovane u Kini ili na istoku. Istovremeno, ako pogledamo kartu i ako gledamo kroz istoriju, te dijelove Azije, Sibira, dijelove koji su blizu Japana, Mongolija, to je sve Stalin i prije njega Sovjetski savez je od Kine. Istovremeno, ako pogledamo da čitav Sibir i taj istočni dio ili azijski dio Rusije naseljen je samo sa 20 milijuna stanovnika, do vamo dole ispod faktički narod koji je sličnog porijekla, koji liče tim ljudima koji žive u Sibiru, ima ih koliko? 1,3 milijarde stanovnika. To znači Rusija će jednostavno biti vazal i jednostavno je izgubila svoj, kako bi rekao, suverenitet. Izgubila je jednostavno svoj suverenitet. I to je to. Kina je dobila Rusiju, a istovremeno, da završim priču, Kina nikad neće dopustiti da Rusija izgubi skroz. Nikad neće dopustiti da u Rusiji bude proevropski ili pro-NATO vlada. Jednostavno, Kini odgovara ovo stanje slabljenje Rusije, a odgovara i Americi, slabljenje Rusije i vezivanje Rusije uz njih. Možete zamisliti, najveća zemlja svijeta i najmnogoljudnija zemlja svijeta su ujedinjene. Da li to sad se govori o nekim sitnim sporazumima, ali u budućnosti će biti to. Te dvije zemlje će se ujediniti tako što će Kina biti faktički gospodar, a dok će Rusija biti vazal. I tako dvije ujedinjene zemlje zajedno sa drugim saveznicima koje Kina pravi širom svijeta, bit će podjela između zapada, kolektivnog zapada i kineskog istoka, bit će podjela. Da li će to biti za 5 godina, da li će biti za 15 godina, ali to je neminovno. I gotovo. Za sve vas što ste odgledali video do kraja, molim vas, podržite me. Kako se kaže, napravite subscribe, prijavite se na kanal, to je besplatno. Kliknite, podržite, pa da nam napravim još koji video. Hvala.